za najljepše uređenje dvora. Stručni žiri ovogodišnjeg sajma cvijeća odlučilo je da nagradu od 1000 konvertibilnih maraka uruči Milanu Marinkoviću iz Batkovića. Drugo mjesto i 500 konvertibilnih maraka je pripalo Draganu Mitiću iz Bijeljine, a treće 300 konvertibilnih maraka Milošu Markoviću iz Hasa. U kategoriji najljepši balkon treće mjesto i 300 konvertibilnih maraka je pripalo Dušici Ristić iz Bijeljine, a drugoj nagrada od 500 konvertibilnih maraka Zorici Jovanović iz ovog grada, dok prva nagrada nije dodijeljena. Savjetnik gradonačelnika Radiša Petrović izrazio je zadovoljstvo jer je sajam cvijeća protekao odlično, a posjetioci su na raspolaganju imali širok asortiman proizvoda koje je ponudilo 20 izlagača. Gradska uprava grada Bijeljina će u narednom periodu nastaviti da pomaže organizaciju ovakvih sajamskih događaja u našem gradu, a za sljedeću godinu i treći po redu sajam cvijeća u Bijeljini siguran sam da ćemo podizati lestvicu kvaliteta iz godine i godine, da će ovaj sajam u našem gradu postati tradicionalan. Prva nagrada nije dodijeljena ni za najljepšu terasu, dok je druga i 500 konvertibilnih maraka pripala Radmili Jovanović iz Bijeljine, a treća Savi Dakić iz Glogovca, koja je dobila i 300 konvertibilnih maraka. Petrović je dodao da je ovo veliki korak i podrška za poljoprivredne proizvođače sa područja Semberije. Domaćinstva koja se bave proizvodnjom cvijeća i ukrasnog rastinja, da imaju svoje trenutke, da ovdje u gradu izlože svoje proizvode, da pokažu čime se bave i sigurno da njima to znači. Također i podrška koju smo imali ove godine na sajmu cvijeća od grupe profesora sa Poljoprivrednog fakulteta Univerziteta u Novom Sadu, koji su održali jedna stručna predavanja koja će sigurno tim poljoprivrednim proizvođačima omogućiti i bolju proizvodnju i veći kvalitet u samom njihovom radu. Kada je riječ o nagradama za najljepše uređen štand na ovogodišnjem sajmu cvijeća, prvo mjesto i 300 konvertibilnih maraka je pripalo Hortikulturi Novaković Trnjaci, drugo i 200 konvertibilnih maraka Bijeljinskom komunalcu i treće te nagrada 100 konvertibilnih maraka Evergreenu iz Patkovače. Ovogodišnji sajam cvijeća je održan pod sloganom "U bašti nade uvijek nešto cvjeta".